Gladna sam. Čekaju tvoje upute. Želim da mi napraviš tjesteninu u prvom krugu. Tjestenina? U redu. U redu. U redu. Bako, probudi se. Unuka želi rezance. Rezance? O, to je lako. Kuhala sam joj špagete više puta, tako da tu nema ništa teško. Sve po klasičnom receptu. A psih. O, oprosti, to je brašno. U redu je. Oprostite ponovno. Samo želim napraviti svoje špagete. Nakon brašna koristit će se jaja. Mogu ih čak žonglirati. Jao! Ups! Stani! I opet. Oprosti mi. Uvijek sam mislio da sam prilično dobar žongler. Pa kada je tijesto spremno, potrebno ga je podijeliti u male kuglice i obojati svaku u određenu boju. Nakon toga, uz pomoć posebnog stroja, rezat ću tijesto na same rezance. Zato jednostavno treba pažljivo provući tijesto kroz stroj. Po mom mišljenju, ispada vrlo cool. I, što je najvažnije, originalno. Svi će imati obične rezance, a ja ću imati špagete u obliku cvijeta. Bako, kako si? Sve je u redu. Moja unuka je oduvijek voljela obične špagete s kečapom, pa zašto joj ih ne ponuditi? Srijeda. Što radiš? Stvar. Trebam tvoju pomoć. Ne želim da moje rezance izgledaju kao klasične. To je tako dosadno. Ako dodaš malo crne boje, bit će savršeni. Također ću dodati kečap. Bit će u ulozi krvi. Usput, uz to, stavit ću marmeladne oči na vrh kako bi upotpunile kompoziciju. Dušo, jesi li spremna pokušati i izabrati pobjednika? Ne znam ni odakle početi. Možda ću prvo probati klasične bakine rezance. Obožavam ih od djetinjstva. Mislim da se ni ovaj put neće ništa promijeniti. Kao što sam i mislila. Ukusno i jednostavno. Enidini rezanci su sljedeći, naravno, nerealno lijepo i vrlo slatko. Ovo je pravo umjetničko djelo. Čak ga ne želim ni pojesti. Enid je također dodala dodatnu tjesteninu. Vrlo su slične vampirskim moćnjacima, zar ne misliš? Zastrašujuće. Nisu kuhane. Suhe, nemoguće ih je jesti. Ostale su srijedine rezanci. Nije loše. U redu. Prva stvar koju želim isprobati je oko. Je li to marmelada? Obožavam ih. Srijeda. Kako si znala da marmelada ide dobro s rezancima? To je jednostavno nerealno cool. Završit ću cijelu porciju ukusnih rezanaca. Neću čak ostaviti ni kapu maka na tanjuru. Mislim da je pobjednik ovdje očit. Zar ne? Najbolje rezance je napravila Wednesday. Kakvi su? I ja sam probala. Wednesday, makni to sada. Prestani plašiti staricu. Dušo, jesi li spremna dati nam novi zadatak? Da, želim koktel. Možeš li to napraviti? Lako. Bit će najbolji. Za tebe, naravno, unuko. Mogu napraviti koktele. I sada ću ga napraviti tako da ga nikada nećete zaboraviti u životu. Osnova koktela bit će obični Sprite. Treba ga uliti u čašu toliko neobičnog oblik. Sada trebaš ubaciti tajni sastojak unutra, koji će Spritu dati pravu boju. Postat će zelen. Stvarčice, otiđi odmah do Enid i donesi malo vrhnja. Kakva je to vražja ruka? Makni se. Bako, nemoj vrijeđati moju pomoćnicu. Stvarčica radi samo ono što ja kažem. Trebam vrhnje kako bih ga polio na koktel i stavio marmeladne oči na vrh. Baš kao ove. Priznajem, marmeladne oči su moja omiljena slastica. Izgledaju sjajno i također su nestvarno ukusne. Malo crvenog sirupa također neće škoditi. Što čekam? Vrijeme je da i ja počnem praviti koktel. Definitivno je vrijedno započeti s marmeladama. Za početak, potrebno ih je podijeliti u grupe po bojama. Spremni? Sada ih treba složiti u slojevima u visoku čašu. Pogledaj samo kako lijepo ispada. Fenom te marmelade treba rastopiti da postanu homogena smjesa. I zadnji korak je šlag. Uvijek pićima daju privlačniji izgled. Mali marmeladni bombon neće biti suvišan također. Tako lijepo! Drage djevojke, napravile ste prekrasne i ukusne koktele, ali uopće niste razmišljale o zdravlju moje unuke. Ja ću napraviti koktel, koji će prije svega biti koristan. Sastojat će se od različitog povrća koje ću staviti u ovaj blender. I što više dolazi, to bolje. Jedino treba sve pomiješati i spremno je. Kakav miris. Strašno. Da, točno tako. Čovječe. Hajde, moja unuka će cijeniti moju brigu za njezino zdravlje. Zar ne? Vrijeme je da izaberemo pobjednika. Joj. Pa, po izgledu su svi kokteli vrlo lijepi.
Bakin koktel izgleda najobičnije, pa krenimo s njim. Fuj, mrzim to! Nadam se da je okus bolji. Oh, grozno! Ne sviđa mi se, bako. Sljedeći je Enidin koktel. Izgleda puno ukusnije. O, obožavam šlag, a ovdje ga ima puno. Ne trebam piti tvoj koktel, treba ga jesti žlicom. Ah, tako dobro. Krema je gotova. Sada cijev. Čudno, zašto je koktel tako gust? Nemoguće ga je piti. O, kako mogu dati pobjedu koktelu koji nisam ni okusio? Definitivno prolazi. Srijeda, nadam se u tebe, odmah ću ga probati. Konačno, ukusno. Rado bih pila ovaj koktel redovito jer je stvarno ukusan. Ne, jednostavno ne mogu stat. I šlag na vrhu. A tko je pobjednik? Pa, sada je očito. Wednesday. Napravila je vrlo cool koktel. Čestitke. Unučice, kakav zadatak nas čeka u ovom krugu? Bako, vrlo je jednostavno. Napravi salatu za mene. Želim nešto lagano. Salata! Pa, neka bude tako. Unuko, par minuta i gotovo je. Ah, bit će tu salata za tebe. Upravo sam natrgao listove za salatu. Neka to bude osnova salate. Ovaj sir i krekere također ćemo koristiti. Očito čak i ja znam recept za Cezar, naravno. I ne zaboravi na rajčice, one će biti dekoracija salate i njezin okus. I to je spremno. Sjajno. Shvatila sam kako napraviti salatu ne samo ukusnom, nego i lijepom. Vratit ću se ponovno na temu cvijeća i napraviti male, ali vrlo simpatične cvjetove od povrća. Imaću i prikladne kalupe. Po mom mišljenju, ovo je sjajna ideja jer izgleda kao pravi buket, a ujedno je i ukusna salata. Oh, koji cvjetovi? Dosadno je. Salati nešto nedostaje, barem nekoliko listova bosiljka, na primjer. Oduševljen sam ovom lubanjom, pa će i ona biti na tanjuru. Na lubanju ću nabosti druge sastojke, sir i šunku. Sada trebamo preliti sve kečapom i poslužiti 2 oka. Lubanja počinje izgledati mnogo zanimljivije. Kakav užas! Da je vidim noću ovako, pao bih od straha. U redu. Dušo, pokušajmo. Hura! Konačno, ukusna hrana. Srijeda, što si ovaj put skuhala? Oh, kakav užas! Nikada nisam vidjela tako strašne salate. Oh, ne mogu to pojesti jer je jezivo. Da vidimo kako će me baka iznenaditi. Njezina salata stvarno jako nalikuje Cezaru. Evo salate koju sam spreman jesti stalno. Ne želim ni zastati. Želim isprazniti tanjur što prije. Ovo je stvarno i ukusno i zdravo. Sada ću biti nerealno jak. Ali prije toga, probat ću cvijeće od Enid. Uf, to su samo povrće, uopće nije ukusno. Ali jako volim bakin salatu. Čestitke. Bako? Nemoj me ometati. Beba je spremna zadati zadatak. Želim krafnu za desert? Imat ćeš krafnu. I meni se sviđaju, pa ih mogu i ja napraviti. Zamišljam kako će dosadne i tihe ispasti. Zašto to? Uglavnom, glavno je da su ukusne. Uopće neće gledati krafne. Opet ću napraviti nešto u boji, točnije, svaka će moja krafna biti svoje boje. Obično se ljudima sviđa ovaj pristup. Da. Što je to bilo? Ne diraj me. Ne odvlači mi pažnju od kuhanja. Moji krafne su skoro gotove. Dio posla je gotov. Sada je vrijeme za ukrašavanje. Naravno, gdje bez sirupa od krvi. Oh, zapravo crvenog sirupa. Ali to nije sve. Uz pomoć bijelog sirupa nacrtat ću neke mreže. Kao da su pravo iz paukove mreže. Okej, trebam Nutellu, donesi mi je. Dobar posao. Ne bih ništa učinila bez tvoje pomoći. Pogledaj moje šišmiše. Šešir. Ne trebamo ga. Pogledaj moje stvarno prekrasne krafne. O, neobično. Ne želim te stvari. Bit će samo originalni i da budu ukusniji, samo ću posipati malo šećera u prahu. Ah, moja unuka će biti oduševljena. Moji šareni krafni su također spremni. Tako su lijepi.
Možeš čak i napraviti fotografije s njima. Super, zar ne? Ali to nije sve. Uz ove krafne savršeni dodatak su mrvice, ali moram otvoriti staklenku. Ups, malo sam ih posula u usta. Tako zabavno. Pa dušo, tvoj je red da probaš. Da? O, zanimljivo. Wednesday je opet napravila nešto strašno. Ali izgledaju ukusno. Nije loše. Ali, da budem iskren, očekivao sam više. Sljedeći su bakin krafni. Prije nego ih pojedem, želim napraviti veliku kulu. Biće ih lakše jesti na taj način. Samo obični krafni, ništa posebno. Pa, da vidimo što je Enid napravila. Wow, njezini krafni su najsličniji onima koje sam nacrtao. Ovo je nestvarno ukusno. Enid, vrlo je očito. Ti si pobjednica. Ket od kurira. Već je ovdje. Dobar dan, gospodine kurire. Dođite sa mnom. Nećete vjerovati. Dobili smo groznu sobu pa ćemo moji prijatelji i ja sada sve očistiti. Rastavite predmete. Hvala, gospodine kuriru. Doviđenja. Što je ovdje? Nikada nisam vidio tako velike slojeve prašine. I počinjem čistiti paučinu. Moje rukavice će mi pomoći s tim. I sve ću smeće staviti u ove vreće za smeće. Spremno? Kako super. Sve su djevojke pomogle očistiti sobu. Samo tako, djevojke. Ostaje ukloniti ove strašne krevete i očistiti zidove od grafita. Wow! Jeste li se već naoružali ružama i bojom? Super! Obojimo ovaj užas na zidovima. Počele ste izgledati tako čisto. Sjajno. Dobre ste cure. Djevojke, imam ideju. Znam što ćemo trebati u našoj sobi. Kapacitet sobe F4. Bok, možete ući i otići tamo. Djevojke, ovaj kurir nam je donio Hvala sve... vam za izgradnju naše divne pamet. Uzmi svoj novac i Super. Doviđenja, kurire. Pogledajmo što su nam stavili u kutije. Djevojke, pokažite nam što imate. Wow, ovo su šarene bušilice. Baš cool. Izgradimo kuću s 4 sobe u kojoj možete izgraditi sobe svojih snova za sebe. Odlično vam ide. Jeste li možda građevinari? Dok djevojke grade svoje sobe, napišite u komentarima koja vam je najdraža boja. Zelena, žuta, crvena ili plava. Mislim da su djevojke spremne. Idemo dalje. A sada je vrijeme da ukrasim svoju sobu. Obožavam žutu boju, pa se nadam da ću naći žutu boju unutra. Jej, kako super! Živjet ću u super svjetloj sobi i obojiti zidove svojim žutim dlanovima. Kao da sam u... Plava mašina igra. Tako cool. I mislim da izgleda... Odlično je spremno. I što imam u svojoj kutiji? Wow, to je mala četkica i zelena boja. Pa, upravo sada trebamo bojiti zidove u svoju omiljenu zelenu boju. Igrajmo križić kružić. Haha, pobjedio sam. A sada igramo opet. Imam. Crveni ruž. Uz njegovu pomoć naslikat ću prekrasna crvena srca na zidovima. Pogledaj samo kako je ispalo slatko. Sviđa mi se moja soba toliko da je već moram neprestano ljubiti svojim crvenim usnama. Pa, poljubim svoju sobu do savršene crvene. Savršeno. Pala mi je na pamet ideja. Moram staviti svoje omiljene stvari u sobu kako bi postala mnogo udobnija. Počnimo s mjestom za moje fora igračke. I ovdje ću pričvrstiti stazu za automobile. Dodajmo još par ukrasa, haha, hobiti su tako super. Što je sljedeće? Upravo tako. Stavit ću svoje najdraže igračke na ovu lutku. I također nedostaje mekani osmanlija. To je puno bolje. I malo svjetla u obliku neonskih znakova neće biti suvišno cool. I
Što ja radim na kameri? Kako je to strašno? Wow, jesi li uredio sobu? I meni to treba. Pa, još zelenila na zidu. Mislim da mi treba još više ovih loza koje sam pronašao u džungli. I ovi zeleni pomponi će izgledati odlično na zidovima, savršeno. Pogledaj I što više, imam neke dijelove u obliku vijenca. Također su zeleni. Baš kako sam zamislila. Hitno moram napuhati svoju stolicu. Nije tako lako kao što se čini. Spremna? Tako je mekana. Trebam i stol koji će držati sve moje knjige. To je sve što trebate učiniti. Kakvo prekrasno cvijeće. Sigurno će samo ukrasiti moju sobu. Vrijeme je za igre. Wow, je li mi došao ovaj mali Yoda? Wow, tako si cool. Dodaj još par igračaka i soba iz snova je spremna. Što je ovo? Zelena ne pripada ovdje. Mia, ovo je tvoja igračka. A ja trebam ukrasiti sobu samo žutim igračkama. Počnimo s podom. Stavimo više pijeska ovdje. I vijenci na zidu. Da, vijenac u obliku zvijezda će također biti koristan. Wow, nemaš pojma što sam našao. Ovo će biti za zidove. Kakve prekrasne školjke i ribe. A ova tkanina će biti odlična viseća mreža. Nemam dovoljno noćnih ormarića za različite igračke. Posadit ćemo stablo. Hrpa igračaka i školjki ovdje. Prekrasno. Nema puno drveća, znaš, pa da dodamo malu palmu ovdje. Lijepa djevojka. I zvučnik i ventilator. Samo pogledaj ove bebice. To su minioni. Oni su moji najbolji prijatelji. Kako je lijepo ovdje. Imam ideju. Idemo uplašit Phoebe. Phoebe, zašto sjediš tamo i ne radiš ništa? Bilo je neugodno. Sada ću i ja početi uređivati svoju sobu. Počet ću s mekim tepihom. I slatki baloni u obliku srca izgledat će sjajno na zidovima. Slatkice. Ovdje ćemo objesiti jastuk u obliku srca s natpisom ljubav, jer će osvojiti sve i sve u svijetu i djevojku u obliku crvenih usana poput mojih. Trebamo objesiti nešto lijepih iridescentnih girlandi na zidove. Ali ne škodi objesiti pravu crvenu girlandu ovdje. Ima više svjetla. Tako lijepo. To je medvjed. Tako je veliki i sladak. Stavimo ti kapu, gospodine medvjede. Dodajmo još par jastuka. Treba mi toaletni stolić. Imam puno toga. Jastučić za sjedenje za stolom? Takvu ljepotu nije lako održavati. Kako ti se sviđaju moje naušnice? Stvarno mi se sviđaju. Opa, cool. Napišite u komentarima čija vam se soba najviše sviđa. Neću je pustiti unutra. Moj omiljeni mekani kaktus. Tko mi je došao u posjet? Mala kornjača. Tako si slatka. Zvat ću te Charlie. Vozit ćeš se u ovom super brzom autu. Cool tip. Wow, Phoebe ima stan. Imam i slatkog prijatelja po imenu Loki. Ovo je moj dlakavi vjerni prijatelj. Sada ćemo ovu ljepoticu odjenuti u najbolje. Pogledaj samo to slatko lice. Loki i ja smo tako slatki zajedno. Zar nije tako? Volim spavati. Wow! Zar svi već imaju? I ja ga trebam. Imat ću papigu. Želim ga nazvat Čiki. Ti si moja papiga, Čiki, sada. Volim te. Živjet ćeš ovdje sa mnom. Wow, jaje se uskoro izleže. Moj vjerni prijatelju. Teodore će se izvući. Ovo je moj omiljeni gušter. Kakav je samo slatkiš i voli žutu boju također. Kako je divno da svi imaju kućnog ljubimca, djevojke. Igrao sam se s igračkama i potpuno zaboravio jesti. Moram si naručiti nešto ukusno. Uzmi ovo, ovo i ovo.
Odlično! A sad trebamo sresti kurira i preuzeti naše slatkiše. Boh, je li ovo moja narudžba? Hvala, sad ću ti platiti. Izvoli. Da, definitivno su pravi, ne brini. Bok, kurire, idemo sad jesti poslastice. Cure, naručila sam razne poslastice za jesti. Hej, kamo si odnijela moju traku? Dobro je da je moj hladnjak žut, inače bi i njega trebali odnijeti. Što imamo ovdje? Tako je dobro spavati za vrijeme ručka, ali samo me privlačna poslastica može probuditi. Eli, hitno trebam te Skittles. Potrebno je nadopuniti ravnotežu zelene hrane u tijelu. Hvala. Imam ovo. Mljac. Sada ću ga pojesti. Ukusno. Hvala, Eli. U redu. Što imam? Pa, to je sočan drop. Je li netko rekao sočan drop? Oni su moji najdraži slatkiši. Eli, molim te, samo mi ih daj. Pa, molim te. Hvala. Hura, napokon jedem svoje omiljene slatkiše. Ukusno. Također trebam dodati još malo kiselog želeja. Hvala, Eli. Su najbolji. Možda će mi sada dati nešto za jesti. Što je ovdje? Wow, to je Coca-Cola. Super. Moramo je otvoriti i popiti prije nego što je netko odnese. Jesam li to čuo ili je to siktanje moje omiljene Coca-Cole? Eli, uzimam je. Tako je ukusna. Ne. To je to. Neću više dijelit. Što je ostalo tu? Wow, još uvijek ima M&M-a ovdje. Kako je to cool. O ne, zar nema ništa više? Samo jedan bonbon? Prokletstvo. Pa, barem nisu odnijeli. Jami, ali želim još. Svi su siti i zadovoljni. To je u redu. Spremni smo nastaviti dalje. Wow, koja cool igra. Hej, telefon je počeo štekati. K vragu, moram smisliti nešto drugo. Točno, imam TV. Sad ću ga dovući u svoju sobu i mogu gledati svoje video zapise cijeli dan. Super, idemo. O, kakva sjajna ideja. Savršeno. Kokice su općenito zasluge za filmove. Nekako sam se dosadio. Što on tamo dobraga radi? Wow. Eli ima namjeru. Prebacit ću se. O, super. Eli, mogu li igrat s tobom? Samo sam sretan što ti mogu praviti društvo. Igrajmo zajedno. Imam samo 2 daljinska. Jedan za tebe i jedan za mene. Wow. Ti si ozbiljan protivnik. Hajde. Wow. Što djevojke rade tamo? Igraju li nešto? Phoebe, hajdemo saznati. Požuri i izađi iz sobe. Ili ću propustiti svu zabavu. Idemo. Djevojke, mogu li igrati s vama na konzoli? Ako vam nije problem. Žao mi je, ali imamo samo 2 džojstika. Hoćete li nas pustiti da igramo? A prijateljice se isto tako nazivaju, zar ne? Pa dobro, sjest ćemo s Mijom same i dosadno nam je. Što da radimo? Oh, to je točno. Imala sam sjajnu ideju. Naručio sam super igru za nas. Pa, Sada doći kurir ćemo i ima sve donijeti, što trebamo. I evo ga. Možeš sve staviti. Evo, hvala. I sada ga trebamo dobiti. Pogledaj ove... Plesna matematika. Hoćeš li se igrati sa mnom? Da, volim plesati. Uskoro ćemo zaplesati. Ali pala mi je na pamet samo jedinstvena ideja. Dodajmo moje snažne zvučnike da muzika bude još glasnija. Idemo plesati. Jane, pogledaj. Sad imaju i cool konzolu. Cure, mogu li igrati s vama? Možemo li ti zaplesati, a ti nam dati svoju igračku? U redu. Onda promijenimo uskoro. Pa Fini, hajde da... Idemo igrat. Imala sam sjajnu ideju. Želim napraviti crvenu tortu. Za to mi treba crvena boja. Stavimo nekoliko kapi na tortu i ona postane crvena. A sada, dodajmo malo kreme. Što se događa? Oh ne! Isprskalo se previše. Pokrivena sam kremom. Prokletstvo. Da se barem haljina nije pokvarila. Umjesto pravljanja torte tamo, trebao bih joj pomoći. Mislim da ću dodati i žuti prehrambeni bojilo za tortu. Neće im smetati. Za početak dodaj kremu. Odlično.
Tako lijepo. Namažimo kremu. Idemo. I dodajte još jedan sloj. Savršeno. Sad dodajmo još vrhnja da ne primijeti. Mija, želiš li mi pomoći napraviti tortu? Voljela bih. Za početak nanesi kremu na vrh i nježno je rasporedi po cijeloj torti. Nacrtat ću cvijet. Kakva ljepota. Spremno? Spreman? I sada stavljamo još jedan sloj na vrh. Ali za početak, par kapi zelene boje. Spreman? Jane, zašto sjediš tamo? Idemo napraviti tortu. Što? Torta? Već trčim. Napravit ću cool tortu od ljepila za Phoebe. Dodaj više kreme, poravnaj sve. Da, stavi tortu na vrh i kapni kap boje za ljepilo. Tako jednostavno. Kako je super ispalo. Dobili smo odličnu tortu u duginim bojama. Sada je treba potpuno premazati kremom kako Phoebe ne bi bila iznenađena kakvu smo tortu napravili. Radije ćemo sve poravnati prije nego što Phoebe dođe. Mislim da će joj se sigurno svidjeti. Spremno! A sada trebamo sve ukrasiti Skittles bombonima. Svaki ima svoju boju, tako da napravimo prekrasnu dugu na vrhu. Wow, tako je lijepo. Radije bih isprobala ovu tortu. Ali prvo, moram uzeti komad za Phoebe. Govoriš li o meni? Wow, jeste li već napravili tortu? Kako je slatka. Odmah ću odrezat komad. Wow. Baš tako. O, cure, jeste li napravile dugu? Kako lijepo! Stvarno mi se sviđa. Hajdemo svi jesti zajedno. Lijepo je i ukusno. Vi ste tako dobre djevojke. Vaša torta izgleda nevjerojatno ukusno.